Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju namijenjenu potrošačima. S nama je danas direktor parkinga, gospodin Davorin Zlatić. Dobar vam večer. Dobar večer. Tema naravno je parking u Karlovcu, to ne moramo previše isticati. Za početak recite nam koliko Karlovac ima parkirnih mjesta pod naplatom i u rangu je kojih drugih gradova u Hrvatskoj s kojima bi se mogao usporediti? Pa grad Karlovac momentalno sada ima pod naplatom 1150 parkirnih mjesta. Sva mjesta pod naplatom normalno su označena horizontalno i vertikalnom signalizacijom. Horizontalna signalizacija su plave crte, znači tamo gdje su plave crte, tamo se vrši naplata parkiranja. To je recimo sada u prvim... Izvolite dalje, ću vam govoriti. Uh-huh. Ne znam što. Ali zapravo mi smo negdje u rangu Varaždina. A u rangu recimo Varaždina, u rangu Osijeka, u rangu recimo Opatije, ne sada po ljeti kada je Opatija prenapučena, ali recimo u toku godine sve zajedno, onda ispada da smo mi isto. To su jedno 4-5 gradova, Slavonski Brod, Šibenik. To je sve otprilike, imamo isto naplatna mjesta pod naplatom, jel? Parkirna mjesta pod naplatom. Treba spomenuti da je odlukom grada, vi ste koncesionar, ali grad odlučuje o eventualnim promjenama što se tiče parkirališta općenito u Karlovcu. Nešto više od mjesec dana osvanule su table nove na kojima se produžuje radno vrijeme naplate parkinga i to od dosadašnjih 15 sati subotom, sad je to 21 sat subotom i nedjelja do 14 sati. Pa gledajte, nije se tu ništa promijenilo. Uglavnom, prije smo imali u dogovoru sa odlukom Upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i prostorno uređenje i zaštitu okoliša grada Karlovca, odluku i rješenje njihovo da naplaćujemo parkiralište od 6 ujutro do 20 na večer. Međutim, od 6 do 7 sati ujutro nema potrebe naplaćivati parkiralište i onda smo se dogovorili, razmišljali šta bi napravili i onda smo prešli da bi sada naplaćujemo od 7 ujutro, znači ne više u 6, za 1 sat smo, i tako isto i na večer smo pomaknuli sat do 21 sat. A ovo što se tiče nedeljom, isto je bilo i prije isto tako, da se nedeljom radi samo na tržnici. Znači, samo na tržnici naplaćujemo parkiralište od 7 sati ujutro do 14 sati popodne. Jel? Znači, nije se tu ništa, satnica se nije povećavala ni ništa, jedino se pomicalo vrijeme parkiranja od kada do kada. Jel? Ono što u ljude uglavnom zanima, potrošače ovdje mislimo, što je s naplatom dnevne karte? Znači, primjerice, dođu, plate parkirno mjesto, znači na sat vremena, prođe taj rok i dobiju dnevnu kartu. Gledajte, mi smo inače, to je i tako i u ostalim gradovima, isto u dogovoru sa našim i odlukom naše Hrvatske parking udruge ušli u naplatu dnevno parkirne karte. Naime, šta se tu događa? Tu se događa da imamo x slučajeva da ljudi koji dolaze na parkiralište zadržavaju se cijeli dan. Da ne bi svaki sat produživao, on ne plati parkiranje i onda se smatra nakon jednog sata, onda se smatra da on u stvari kupuje dnevno parkirnu kartu. Isto tako i naš građanin koji dođe parkirati, ako ne plati, plati prvi sat, plati drugi sat, treći ne plati, njemu se izdaje dnevno parkirna karta i on ima pravo parkirati, znači 24 sata na svim parkiralištima u gradu Karlovcu, kada dobije dnevno parkirnu kartu. Tako da mislim da tu ljudi nisu zakinuti, a na neki način i mi tu radimo disciplinu ljudi parkirališta, jer postoje mogućnost da jedan parkira auto na jednom mjestu i onda drži taj auto cijeli dan, cijeli mjesec, a gledamo da to izbjegne, da bude što više ljudi, da što više ljudi može fluktuirati po parkirnim mjestima. Ali postoji i ono što neki ne znaju, onaj 5 minuta. Tako je, kada recimo u roku odlukom grada Karlovca je dozvoljeno 5 minuta da se ne plati parkirna karta, znači 5 minuta mu daješ šansu da promijeni novce, da plati putem SMS-a ili na bilo koji način drugi. Jel? Zato uvijek postoji tih 5 minuta da se naplati karta. Ali ono isto što treba napomenuti da u slučaju da prvi puta u godini dobijete
Vi imate jednu pogodnost? Imamo neplatiše, recimo, koji se dogodi se čovjeku da zaboravi platiti kaznu, onda mi pogledamo u kompjuter, ako mu je to prva kazna u godinu dana, onda mi njemu oprostimo tu kaznu. Storniramo, jel? Ali opet ima i onih, što u slučaju da on to ne plati, ni tu dnevno? Slušajte, imamo jako puno neplatiša koji imaju, šta ja znam, 10, 20, 50, 70 karti, dnevno parkirnih karti koje nisu platili, ti moramo ići preko suda. Znači, on prvo dobije 100 kuna dnevno parkirnu kartu da plati. Ako ne plati u određenom roku, on dobiva opomenu pred ovrhu kući da plati tu dnevno parkirnu kartu opet 100 kuna. Znači, ne povećanu, nego 100 kuna. Ako i tada se ne odazove tome, onda dajemo kod javnog bilježnika koji to šalje na sud i onda to, ja ne znam, tu nekde oko 250 kuna dolazi do te dnevno parkirne karte. Znači, mi smo mu dva puta dali opomenu kao da bi on to platio. Ako se i tada ne odazove, onda, ali velim, imamo dosta neplatiša i po 50-70 puta da nisu platili parkirne karte. Normalno da onda moramo preko suda to se njima rješavati. Što napraviti u toj situaciji kad on to... A gledajte, mi ga stalno upozoravamo. Kada vidimo da stvarno on to ne, onda ga dajemo na sud i onda mu ide preko ovrhe. Onda idemo na ovrhu, na imovinu, na plaću ili bilo šta, jel penziju, ne znam šta već ima. A sad kad smo se dotaknuli i te priče, bilo je prije nekih godinu dana slučaj sa udrugom Korana. U biti tužili su vas Državnom inspektoratu vezano uz, znači, kao nezakonito naplaćivanje opomena. Sad je to već prošlo, ali čisto da se osvrnete i na taj slučaj. Da, mi smo išli preko jednog odvjetnika Autus iz Zagreba. To je odvjetničko društvo koje se bavi naplatom parkiranja, koje nam je reklo da mi pošaljemo 100 kuna dnevno parkirnu kartu i da tu možemo zaračunavati svoje troškove. I pošte, i papira toga, i čovjeka, i sve koje se to napravi. I ti troškovi su negdje iznosili 40 kuna, koliko se meni čini. To je trajalo 3 mjeseca da smo mi to slali i kada, pošto je reagirala udruga potrošača Korana preko Državnog inspektorata, došli su do nas i rekli su nam da mi to nemamo pravo i donesli su odluku da mi to moramo vratiti. Mi smo svim tim ljudima vratili ta sredstva koja su oni uplatili. Svi kompletno, koliko god ih je bilo, to je kasnije nakon toga je došlo Državni inspektorat provjeri da li je to plaćeno, vidio je da je to plaćeno i to je... Sada više to ne radimo, znači mi kada šaljemo opomenu pred ovrhu ne zaračunavamo nikakve dodatne troškove, nego baš je koliko je dnevna parkirna karta 100 kuna. Uzevši to sve u obzir i to da vi zapravo ste gradska tvrtka, koliko uplaćujete u gradski proračun? Mi nismo gradska tvrtka, mi smo privatna tvrtka, jela koju smo dobili koncesiju od grada Karlovca. Pa mi vam cirka negde oko 100 tisuća kuna mjesečno, znači to ispada negde oko 1.200.000 kuna godišnje uplaćujemo. S time da smo mi imali... Kad smo potpisivali koncesiju na 10 godina, tada smo imali obavezu 550 tisuća eura, ili to je negde oko cirka oko 4 miliona kuna, dati gradu da bi grad izgradio neka parkirališta, obnovio neka parkirališta i to. I onda smo mi odmah na početku ta sredstva uplatili u proračun grada Karlovca i grad Karlovac, koliko je meni poznato, to je išlo preko upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i prostorno uređenje i zaštitu okoliša. Oni su ta sredstva rasporedili, koliko znam, oni su sva usmjerena na popravljanje parkirališta, izgradnje novih parkirališnih mjesta i mislim da su oni baš svrsishodno onako kako su i namijenjena bila iskorištena. A koliko zapravo košta jedno parkirno mjesto, ako to možemo pa tako nazvati? Pa ja mislim da, evo, ja ću vam sada možda na pamet nešto reći, ali to jedno parkirno mjesto bi vam negdje oko 2000 evra. Izgradnja parkirnog mjesta sa ocrtavanjem, asfaltiranjem i to sve ostalo. Ja. A sad kad pričamo baš o samim parkirnim mjestima, moramo se dotaknuti, iako je sad još uvijek vruće, ali uskoro nam dolazi i zima. Što je sa čišćenjem parkirnih mjesta i gdje tu najviše nailazite na neke poteškoće? Pogledajte, inače, kad se tiče čišćenja parkirnih mjesta, ja imam ugovor sa Čistoćom, gradskom firmom Čistoća, za čišćenje parkirališta i u zimskim i u ljetnim mjesecima.
Što se tiče ljetnih mjeseci, tu nemamo nikakvih problema. Što se tiče zimskih mjeseci, kada padne snijeg, onda imamo dosta velikih problema. Ljudi kao ljudi, oni svi misle da pred njihovom kućom mora biti očišćeno, da mora to biti sve čisto, pošto se naplaćuje parkiralište. Međutim, mi to nismo, u stvari, tvrtka Čistoća, to nije u stanju napraviti iz razloga zbog toga što ljudi ostavljaju aute na parkirališnim mjestima. I normalno da ona velika ralica ne može ući među te aute, još bi ih oštetila da bi ih očistila. A postoje ljudi, penzioneri, uglavnom penzioneri koji tamo, šta ja znam, u 11. 12. mjesecu parkira auto i on ga do 4. mjeseca ne miče. I kako onda očistiti to parkirno mjesto i oko njega, jel? Baratati sa tom velikom ralicom, to su nam velike. Mi nemamo problema, to su nam veliki problemi, ali mi nemamo problema recimo na velikim parkiralištima, kao što su parkirališta oko tržnice, Štrosmerov trg, Tekstilka, gdje nema stanara, gdje se auti maknu preko noći. Onda mi to očistimo, to uopće nije problem. To su uvijek mjesta koja su prva očišćena u gradu Karlovcu, ako je snijeg, jel? Dobro, ovu zimu smo imali ekstremne neke uvjete gdje je trebalo snijeg i odvoziti i to, ali velim, nismo mogli ni ući u ulicu sa ralicom, a pogotovo da bi očistili ta parkirna mjesta. Je li se nešto promijenilo u kulturi ljudi? Ne. Gledajte, nažalost nije. Ja sam nekoliko puta u nekim ulicama, Zajčevu smo čak i prošle godine uspjeli na neki način očistiti, ali to na jedvite jade pa Vladimira Nazora, gdje smo metali smiči klasovu, gdje smo metali obavijesti po ulazima, da ljudi u toku noći pomaknu aute, da ih pomaknu da bi se mogla ralica doći, da bi očistila ta parkirna mjesta. Međutim, oni to nisu uradili. Ralice su došle, ali nisu mogli ništa napraviti. Znači, kultura nam nije baš na nekom zavidnom nivou. Dobro, sad kad smo se dotaknuli te kulture, kakva je situacija sa vašim zaposlenicima? Znamo da ljudi, pogotovo usijane glave, kad dobiju dnevnu kartu, onda znaju biti poprilično agresivni i vjerojatno sigurno znate za takve slučajeve. Pa je, ima takvi slučajeva, ali gledajte, ima to, svagdje ima takvi slučajeva. Nije to više sada tako baš nešto ekstremno. Ljudi su se navikli da se mora plaćati parkiranje i pogotovo, mislim, najmanje problema imamo sa ljudima koji su izvana. Zagrepčani, pa pogotovo stranci, to uopće nije, nikada niko nije došao da se buni. Tu i tamo koji Karlovčani stalno se čude, pa kaj se i tu naplaćuje, a naplaćuje se već 15 godina na tom mjestu, jel? Oni se stalno čude. Pa recimo imali smo slučajeva gdje nam ljudi izvana, iz Bjelovara, Dubrovnika, šta ja znam, dođu, pa nazovu telefonom, veli pa ja sam dobio dnevnu parkirnu kartu, a nisam nikad bio u tom gradu. Međutim, mi takav sistem naplate imamo program da mi svaki auto koji je u prekršaju ili koji dobije dnevnu parkirnu kartu, on dobije i sliku. Znači, kod nas u našem programu imamo sliku i mi njemu odmah pošaljemo sliku da je taj auto bio na tom i tom mjestu i njegova slika i datum i vrijeme kada je. Tako da onda dolaze razno razni odgovori, ma to nisam bio ja, to je bio moj sin, moja čer, žena, ne znam ko, jel? Ali normalno da ne može izbjeći da to nije bio on. Zbog toga smo uveli taj najnapredniji, znači svaka dnevno parkirna karta koja dolazi na staklo, snima se auto, gdje se to događa i kad se događa. Treba spomenuti i da Karlovac ima i drugu zonu, iako neki nekako, žive u tom gradu, ali nisu ni svjesni toga, to je onaj dio na Baniji. Na Baniji, odmah poslije Banijanskog mosta na levu stranu, to je, ne znam, 15-ak parkirnih mjesta, to je druga zona gdje je naplata parkiranja 4 kune, dok je po cijelom gradu 5 kuna i svaki sljedeći sat 6. Upravo smo to uveli da svaki sljedeći 6, da se ljudi previše baš ne zadržavaju na jednom parkirnom mjestu, da ipak se miču, jel? Da može drugi neko parkirati. Međutim, danas to nije takav slučaj. Mjesta uvijek ima, tako da. A sad kad ste se dotaknuli i cijene i svega toga, dajte da malo popričamo i o, recimo, tamo onog područja oko Štrosa, gdje postoje parkirna mjesta, iako nisu ona baš fizički ucrtana, ali se naplaćuje. Pa da, gledajte, mi imali smo i takvih problema isto. Zovu nas građani da su parkirali na nekom parkiralištu gdje je Štros, gdje je zatvoreno parkiralište, na parkirnom mjestu gdje nije ocrtano.
To parkirno mjesto sigurno iz nekog razloga nije ucrtano. Da li zbog protoka vozila ili protoka ljudi. Da bi ljudi mogli proći, da bi vozila mogla proći. I onda se oni, ljudi kao ljudi, uvijek se nađu negdje neku mrtvu točku gdje bi oni parkirali. Međutim, mi smo to riješili na osnovu odluke o organizaciji načinu naplate parkiranja na području grada Karlovca, gdje je rečeno za takva vozila da ih možemo mi dati kao prvi dnevno parkirnu kartu, što je najmanja cifra koju bi on mogao dobiti, znači to je 100 kuna. Zatim možemo komunalni redar kazniti ga. To je, ja ne znam sad, je li to 300 kuna ili koliko. Može ga policajac kazniti, policiji krivo je parkirao. Znači nije unutar gabarita gdje bi trebao parkirati od crtanog mjesta i može ga pauk dignuti. Šta su daleko, daleko veće kazne. Jel? Mi ljudi se uvijek, pa veli, ja sam tu parkirao, nije ocrtano, a pet mjesta je prazno. E ne, on baš hoće tu da bi izbjegao 5 kuna. Jel? A onda normalno plati malo više. I onda je tu malo revolta, ali velim, sve to polako dolazi na svoje. Ali nekako ljudi više sad možda imaju, ako sam dobro shvatila, tendenciju plaćati SMS-om nego recimo kovanicama. Pa gledajte, kod nas je još sad momentalno, ajde recimo 50% se plaća SMS-om, 50% kovanicama. Jer kod nas je u odnosu na ostale gradove dosta mala cijena parkiranja, 5 kuna je. Recimo u Zagrebu je ne znam koliko, 12-14 kuna, to je već treba sitnih novaca toliko imati u džepu. Sad pogotovo po moru je isto, nije nigde ispod 10 kuna, a 5 kuna uvijek neko nađe sebi u džepu pa plati, ako ne onda ljudi plate i SMS-om. Jel? Tako da je do sada, recimo u Zagrebu je 80% SMS-om, 20% kovanicama, a kod nas je to sad je momentalno tu negde oko 50-50%. Sad kad ste spomenuli ovaj dio parkirnih mjesta koji je pod naplom, znači 1048 ako se dobro sjećam. 1150. 1150 pod naplatom, ispričavam se. To je još uvijek dovoljan broj parkirnih mjesta na površini. Kakav je vaš stav o podzemnoj garaži? Stalno se nešto priča da bi Karlovac trebao dobiti podzemnu garažu. Koliko, mislim, vaše mišljenje je to dobar potez ili... Pa gledajte, inače što se toga tiče, mi smo imali potrebne za podzemnom garažom prije kakvih 5-6 godina kad nisu opskrbni centri u Karlovcu sagrađeni, u okolici Karlovca. Od kada su opskrbni centri sagrađeni, mogu reći 30-40% vozila je otišlo iz grada. Jer ti opskrbni centri svi imaju svoja parkirališta i ljudi normalno da tamo parkiraju. Tada je bilo potrebe dok nije njih bilo. Recimo sada dođete na večer u neki Interšpar ili Konzum, vidit ćete da tamo nema parkirnih mjesta slobodnog. A ti auti su prije svi bili u gradu. I normalno da je tada bilo potrebe za tim parkiralištima, garažnim. Međutim, sada možemo obići parkirna mjesta, vidit ćete da ima 50% sigurno parkirnih mjesta slobodno. Događa se, petkom je recimo na placu malo veća gužva, ali opet se nađe parkirno mjesto, isto kao i na tekstilki. Ljudi obavljaju finu, idu ili nešto drugo bilo. To je 2 sata do podne, 2 sata popodne gdje se malo više ima vozila, ali velim, opet nije kritično da se ne bi moglo naći parkirno mjesto. Tako da, po mome sudu i mišljenju, za javnom garažom sada nema potrebne. Bar sada neko određeno vrijeme kako će se vrijeme, vidit ćemo kako će i ta inflacija i ta kriza u društvu, koliko će to trajati i još kada će proći. Ali sada, po mome ovako osobnom mišljenju, mislim da nema potrebe za nekom garažom. Jel, da, ali spomenuli ste da je jedan psihološki... Pa gledajte, ima i psihološki efekat. Ljudi, ako vi imate na površini parkirno mjesto, slobodno uvijek ćete ići na površinu park. Niko neće spuštati dole, kružiti. Uvijek je malo to i knap, i mračno, i zatvoreni prostor. Svako će rađe gore parkirati. To je nekako psihološki što su radili ovi u Zagrebu u jednu studiju. Tako da uglavnom ljudi na površini, ako nađu mjesto na površini, dobro, Zagreb je drugo. Zagreb teško nađe i na površini mjesto, onda si prisiljen ići u garažu. Jel? A sad jedna tema ovako koja je aktualna i o kojoj smo i malo i popričali prije ovog formalnog snimanja. Bilo je novo stajalište, ovo željezničko stajalište u novom centru.
E da, gledajte, što se tiče novih parkirališnih mjesta, kako ja dobijem i dolazim do novih parkirnih mjesta, to ne ovisi o meni, nego to opet ovisi o upravnom odjelu grada Karlovca. Naime, pošto su došle novo stajalište željezničko, ljudi koji stanuju tamo u toj smiči Klasova ulica, onaj zeleni neboder, jednostavno nemaju više mjesta za parkirati. Koji je postupak da oni dođu pod naplatu parkiranja? Znači, oni stanari, 50% stanara mora potpisati suglasnost da su voljni da tamo dođe naplata parkiranja. Zatim, taj njihov predstavnik stanara to upućuje na grad. Grad ima svoj odjel koji zatim u dogovoru sa, ne znam, komisijom ili kako oni to već rješavaju, donose odluku da se ide ili ne ide u naplatu parkiranja. I kada oni odluče, recimo, da se ide, zatim oni meni šalju dopis, rješenje, da mi je tu 30 parkirnih mjesta, da tih 30 parkirnih mjesta mora ocrtati, da moram postaviti 3 znaka, da moram kupiti parkirni automat, znači ja onda dalje ulažem u ta parkirna mjesta i normalno onda meni ostaje na održavanje dalje, čišćenje, jel, tih parkirališta. A moram reći, evo, sada momentalno u gradu Karlovcu mi imamo 45 parkirnih automata, to isto mogu reći i sigurno 150 parkirnih znakova imamo, jel? Mogu reći, to je isto jedna velika cifra, samo jedan parkirni automat dođe 40.000 kuna. Svaki znak još koliko dođe. I ocrtavanje, mi svake 2 do 3 godine po potrebi vidimo gdje je izbljedilo, onda ocrtavamo. Znači, i to ocrtavanje isto, to održavanje dosta košta kompletnog parkirališta. Ali ono što treba spomenuti... Nije to samo ono doći, naplatiš i gotovo, jel? Recite, izvolite. Zapravo, mogu reći da ste i ponosni na to što ste socijalno osjetljiva tvrtka. Pa gledajte, mi od početka, ja sam recimo od prvi dana, niko nije prije mene ni imao koncesiju na grad Karlovac, to je sad već preko 20 godina. Od početka smo mi gledali na to da mi zapošljavamo uglavnom invalide, veterane Domovinskog rata i sad ih imamo negde 70-80% takve. I to smo ponosni što smo mi ipak socijalno osjetljiva tvrtka i gledamo da ti ljudi nađu svoj posao. Imamo neke ljude koji ni ne mogu hodati pa ih metnemo na rampe da rade u kućicama. Tako velim, evo, ipak gledamo da ti ljudi nađu svoj posao i da sva, evo, zadovoljni jesu, plaće redovito dobivaju, nikada nije plaća kasnila, isto kao ni uplata koncesije, sve je to uvijek bilo regularno, jel? I mislim da firma dosta dobro posluje i pošteno radi svoj posao prema gradu Karlovcu. I sad za kraj, čisto da spomenete nekakav možda vaš savjet potrošačima kako se ponašati vezano uz tu nekakvu parkirališnu kulturu, kako ćemo to reći? Pa gledajte, može se dogoditi da i moji dečki pogreše neki puta. Možda mu napiše kaznu, on ima godišnju, mjesečnu ili invalidsku kartu koja mu je ispala ili mu je negdje, ili je zametnuo pa ju nije istaknuo. I onda je najbolje doći kod nas u kancelariju ili nazvati prije toga i da se vidi da, pa ćemo mi pogledati u kompjuter, velim, uvek kod nas postoji mogućnost da mi storniramo karte. Uvek gledamo, normalno da onaj koji 10-15 puta napravi grešku i da to više nije slučajno, da je to namjerno napravljeno. Tim ljudima sigurno nećemo progledati, ali velim, uvek se nađe neki modus da se nešto napravi. Isto tako mogu reći, naši brojevi telefona, to je recimo 615-508, koji uvijek će neko biti tamo, uvijek je neko u kancelariji. Znači, mi radimo od 7 do 14 svaki dan, uvijek će neko biti, i subotom isto, svako će biti tamo u kancelariji, dogovorit će se ili će to riješiti telefonskim putem ili će morati doći pa pokazati da je stvarno invalid, jel? Ne možemo vjerovati, neko veli ja sam invalid, jel? To može svako reći preko telefona. I uvijek ćemo naći rješenje za takve ljude da to riješimo. Nema problema. Hvala vam na gostovanju. Molim. A vama, dragi gledatelji, odnosno dragi potrošači, za kraj donosimo opasne proizvode koji su prijavljeni u sustav RAPEX. Doviđenja.
S tržišta Ujedinjenog kraljevstva povučena je noćna LED svjetiljka marke Argos, zemlja porijekla Kina, jer predstavlja opasnost od strujnog udara i zapaljenja. Proizvod je napravljen bez unutarnjeg osigurača, a u nekim situacijama to može dovesti do pojave dima ili izazvati malu eksploziju. Sa irskog su tržišta povučena dječja kolica marke Dimples, zemlja porijekla Kina. Prednja lijeva strana mehanizma je sklopiva, a kao rezultat kolica se mogu srušiti kad je dijete u njima, što može rezultirati ozljedama.